jedno aktivističku avanturu. Jer se nijema nešto. Prvenstveno. Ovo nešto kao ljeto. Ljeto, a 5 stepeni. Malo smo penjali. Austrijske smjerove izboltovane. 8 minus. A ladna snijena kide. Evo, stigli smo podnožju lučnog vrha. Prijat ćemo ovo. Deša vodi na veću. Što iđe da se zakuca? Snimam, snimam. Ptica neka. Vidjet ćeš. Pa ovdje nije baš najpogodnije. Samo da im ovdje će li biti, važi. Ima li što tu da posliješ? Jeste, ali ogromna je stiga. Pa nije, boga mi ništa. Pazi, kamenčići mali. Može, može. Lakše je ovdje, verujem. Lakše je ovdje ako ja se ja sad pošao. Možda vam pređem ovom rađu, a vam bi te čekao ti detalji koji su nemogući. E sad vidio sam vam gore još jedan, i to je to. A vidio ovu zanku još. Dovoljno. Ja ovaj ne bi ni vadio. Kako je god. Teško ga je otkuca, vjerujem. Kao drugi s ovakim ruksakom. Ne mogu mu prići niđe. Bravo si, Pope, ođe odliš. Što? Evo je dobro. Zaboravljam, dobro je ono opet. Evo gledaj koja je to vertikala. Jožit.
Ovo je petica dobra. Ovo je sve 6 minus, mislim će koja je visina, subjektivni osjećaj. Krošljivo sve. Čuš petica. Petica je bila nastavljena. Sportsko upenja. To da mu se muda odmah. Bravo. Ajde mu sad vidiš tla cijepo. Ima ovamo, ima tu, naćemo. Jo. Gdje? Bači ti mene pet. Ti tu. Če da stojim ja sam, ajde. Evo ti ođe sam ja, da ću popet se gore svako. Če gore? Samo ti se osiguraj se na... Da, žuću. Smijem se što penjem. A što me prsti bole. Pren. Molim? Evo čekaj, sad brzo tu izlazi. Brzo tu izlazi, sad čekaj. Ovdje sam postavio jedan naš sklin, naše izrade, da označim smjer. Ovaj smjer sam toliko, sa šesticom. Ajde, hvatuje se. Da. Ajde, pešani sad, tu ga stavljam. Pa je to... Ovdje ćemo u vidu pešanog sata. Napraviti sidrište i ostaviti ga za neke buduće penjače. Ajde, da obilježimo smjer. Ej, ajmo ovdje, brat moj. Ostavio sam samo ti popuštaj uže. Ostavio sam ovdje pješčani sad. Sad penjemo. Ono je šeke od vode. Yeah.
Ovdje za frendove dušu dao. Dobar pješani sat, mogao bi ovdje obilježiti. Užetom. Ajde, ostavi mi ovdje užem. Žeo da se ne zajebem, da ne otkinem ovo moje uže. Ovdje je zajebano koji je daltonista. I tu smo stavili jedno međosiguranje. Majstorski si učio smjer, ispio smjer. I evo me na vrhu Nadža. A? Uhu! Čestita. Snimali kamere dalje? Popili smo još jedan smjera do litera. Deša je vodio cijelu navedru. Fantastično je vodio. Prva tri četiri suga, izuzetno krušljiva stijena. Zadnji dva suga, da kažem, lakše bio. Izuzetno čvrsta i zdrava stijena. Fantastičan osjećaj. Naš smjer gleda direktno na zupce. To je južna strana. Do sad nije ovo popet uopšte. Južna strana. Smjer nazivamo, jer se izgasio nije. Smjer nazivamo Munja, jer tako izgleda, cijelo vrijeme eksponirano. Direktna vertikala, plus dolje ispod ciparnih i 200 metara je i tu vertikala. Munje ga nazivam i zbog toga što ide malo kao Munja. Oblik smjera čini mi se. Evo, su planinare na Bogotom kuku. Danas je mnogo planinara. Odjeljujemo se. Bye bye.